Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Najuspješniji županijski atletičari na prijemu kod ministrice Nakić. Potpisan sporazum o davanju na korištenje i održavanje opreme video nadzornog sustava za nadzor prometa na području općine Kupres. Vozač iz Bosne i Hercegovine izazvao kaos, ušao u traku za hitne slučajeve i udario dijete, a ozlijedio 5 osoba. Zima napokon pokazuje zube. U Bosni zahlađenje i snijeg, a u Hercegovini bura. Na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine na 10 km koje je početkom kolovoza održano u Tomislavgradu, članica atletskog kluba Puls Tomislavgrad Danijela Kuna osvojila je titulu državne i federalne prvakinje. Sredinom rujna na državnom prvenstvu u polumaratonu održanom u Sarajevu, Danijela je također bila najbolja te tako sezonu zaključila s dvije državne i federalne titule. Na državnom prvenstvu u Sarajevu uspješan je bio i Ilija Jukić, također član atletskog kluba Puls Tomislavgrad. Na sarajevskom polumaratonu Ilija je postao federalni prvak te treći na državnom prvenstvu. U ime tih postignuća Danijelu i Iliju ugostila je ministrica znanosti, prosvjete, kulture i športa Gordana Nakić te im čestitala na svim dosadašnjim uspjesima, a posebno na prošlogodišnjim državnim i federalnim titulama. U razgovoru ministrica je kazala kako izvrsnost u svakom poslu i aktivnosti zaslužuje poštovanje i podršku, te da pojedinci i kolektivi koje odlikuju reprezentativna postignuća uvijek mogu računati na potporu vlade. Danas u zgradi općine Kupres načelnik općine Zdravko Mijoč i ministar unutarnjih poslova županije Herceg-Bosanske Mario Lovrić potpisali su sporazum o davanju na korištenje i održavanje opreme video nadzornog sustava za nadzor prometa na području općine Kupres. Ukupna vrijednost opreme koja se daje na korištenje je 14.999,40 maraka s PDV-om, a radi se o 3 kamere s pratećom opremom. Oprema i video nadzorni sustav bit će instalirani na lokacijama koje odredi MUP K10 sukladno operativnim potrebama. Video nadzorni sustav uspostavljen je u svrhu sigurnosti i zaštite građana, imovine, prevencije kriminalnih radnji, rasvjetljavanja počinjenih kaznenih djela i prekršaja i kontrole prometa u općini Kupres. Bosanac je prošao zaustavnom trakom i udario dijete 14 koje je izašla iz vozila. U nedjelju 7. siječnja je 57-godišnjak iz Bosne i Hercegovine udario mladu osobu u zaustavnoj traci na autocesti Salzburg Tauern, koja je bila otvorena zbog prometnih gužvi. Vozač automobila je prošao kroz traku formiranu za dolazak vozila hitne pomoći i udario 14-godišnjeg Nijemca koji je izašao iz automobila. Prilikom skretanja Bosanac se zabio u druga dva automobila. Tineđer je nakon prve pomoći helikopterom prebačen u bolnicu. Udar automobila Bosanca je prouzrokovao lančani udes, što je rezultiralo nesrećom sa ukupno 4 vozila. Pored ozlijeđenog tineđera u bolnicu je prevezeno još 5 osoba sa ozljedama neutvrđenog stupnja. Put je bio potpuno zatvoren sat vremena, a nitko od vozača nije dao pozitivan rezultat alkotestiranja. Nakon dugotrajnog iznadprosječnog toplog perioda, od danas očekujemo vremenske uvjete koji će biti prikladniji dobu u kojem se nalazimo. U Bosni se prognozira slab snijeg i temperature zraka sa negativnim predznakom. Na području Južne Hercegovine neće biti mraza, ali će osjećaj hladnoće pojačavati umjerena bura. Stabilizacija vremenskih prilika moguća je od 11. siječnja. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.